Dobro večer. Danas je na Jadranu prevladavalo sunčano i vruće, što je bilo povoljno za sve aktivnosti kojima smo se mogli osvježiti u moru. U unutrašnjosti je prije podne bilo većinom oblačno, mjestimice s kišom, na istoku ponegdje i pljuskovima s grmljavinom. Sredinom dana i poslije podne u većini mjesta kiša je prestala, a dijelom se i razvedrilo, ali još ponegdje bilo pljuskova. Prema sinoptičkoj karti i sutra ćemo biti u polju izjednačenog i malo sniženog tlaka zraka, a po visini će prema nama pritjecati sve topliji zrak. Stoga će sutra u istočnoj Hrvatskoj prevladavati sunčano i vruće. Uz umjeren razvoj oblaka mala je vjerojatnost rijetkih pljuskova. Vjetar slab do umjeren sjeverozapadni. Najniža temperatura zraka bit će oko 19 stupnjeva, a najviša dnevna od 30 do 32. I u središnjoj Hrvatskoj slično, pretežno sunčano i vruće, uz uglavnom slab sjeverni vjetar. Jutarnja temperatura slična kao na istoku, a najviša dnevna malo viša. Obilje sunčana vremena bit će i na sjevernom Jadranu i u gorskim krajevima. Vjetar većinom slab, uz obalu ujutro umjeren burin, a tijekom dana zapadnjak i sjeverozapadnjak. Jutro u Gorju razmjerno svježe s temperaturom oko 14, a uz obalu od 19 do 23. Najviša dnevna u Gorju od 28 do 30, uz obalu između 31 i 34. U Dalmaciji nakon tople noći, kada se temperatura zraka u većini mjesta neće spuštati ispod 20 stupnjeva, tijekom dana sunčano i vruće. Puhat će slab do umjeren zapadnjak i jugozapadnjak, prema otvorenom moru sjeverozapadnjak. Najviša temperatura od 32 do 34 stupnja. Na južnom dijelu slično, pretežno sunčano i vruće, ali uz malu mogućnost lokalnih pljuskova. Vjetar slab do umjeren zapadni i jugozapadni. Temperatura slična kao na srednjem dijelu. Idućih dana u unutrašnjosti pretežno sunčano uz postupan porast temperature zraka, pa će već od sutra u većini mjesta biti vruće. Rijetkih pljuskova još može biti u utorak i to uglavnom na istoku. Vjetar većinom slab, u ponedjeljak prolazno umjeren, sjeverni i sjeveroistočni. I na Jadranu idućih dana pretežno sunčano i vruće, a pljuskovi se uglavnom ne očekuju. Vjetar većinom slab. U noći i ujutro burin, a tijekom dana maestral. Dakle, idućih dana bit će pravo ljetno vrijeme, prevladavat će sunčano i vruće, a od ponedjelja se očekuje i toplinski val s dnevnom temperaturom zraka mjestimice i višom od 35 stupnjeva. Ugodan vam nastavak večeri.